Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, lijepi pozdrav na početku još jedne emisije Kome da idemo. Aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Anita Treščec, glavna je i odgovorna urednica, Siniša Conar, tehnički urednik, moje ime je Iva Kuzmić. Četvrta je nedjelja kroz godinu, ujedno slavimo blagdan prikazanja Gospodnjega u hramu ili svjećnicu. Dan je to osoba posvećenog života, a prvu nedjelju u veljači slavimo i kao dan života. Odakle je naziv svjećnica za blagdan Isusova prikazanja u hramu? Zašto je upravo ovaj blagdan proglašen danom osoba posvećenog života, posebno redovnika i redovnica? Kako konkretno mi vjernici možemo danas biti svjetlo svijeta? Pitanja su koja ćemo uputiti današnjem stručnom suradniku u emisiji, povjereniku za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije, velečasnom Leonardu Šardiju, odmah nakon glazbenog broja, Petre Antolić i Jedinog svjetla sjaj. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. Kad se po Mojsijevu zakonu navršiše dani njihova čišćenja, ponješe Isusa u Jeruzalem da ga prikažu Gospodinu. Kao što piše u zakonu Gospodnjem, svako muško prvorođenče neka se posveti Gospodinu i da prinesu žrtvu, kako je rečeno u zakonu Gospodnjem, dvije grlice ili dva golubića. Živio tada u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimun. Taj čovjek, pravedan i bogobojazan, iščekivaše utjehu Izraelovu i Duh Sveti bijaše na njemu. Objavio mu Duh Sveti da neće vidjeti smrti dok ne vidi pomazanika Gospodnjega. Ponukan od Duha dođe u hram i kad roditelji unješe dijete Isusa da obave što o njemu propisuje zakon, primi ga on u naručje. Blagoslovi Boga i reče: Sad otpuštaš slugu svojega gospodaru, po riječi svojoj u miru. Ta vidiš i oči moje spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem sviju naroda, svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga. Otac njegov i majka divili se što se to o njemu govori. Šimun ih blagoslovi i reče Mariji, majci njegovoj: Ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i za znak osporavan, a i tebi će samoj mač probosti dušu, da se razotkriju namisli mnogih srdaca. A bijaše neka proročica Ana, k
kći Penuelova iz plemena Ašerova, žena veoma odmakla u godinama. Nakon djevojaštva živjela je s mužem 7 godina, a sama kao udovica do 84. Nije napuštala hrama, nego je postovima i molitvama danju i noću služila Bogu. Upravo u taj čas nadođe. Hvalila je Boga i svima koji iščekivahu otkupljenje Jeruzalema pripovjedala o djetetu. Kad obaviše sve prema zakonu gospodnjem, vratiše se u Galileju u svoj grad Nazaret. A dijete je raslo, jačalo se i napunjalo se mudrosti i milost je Božja bila na njemu. Kome da idemo? Kome da idemo je emisija u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Lijepi pozdrav svima vama koji ste nam se možda tek sad pridružili. Četvrta je nedjelja kroz godinu, blagdan prikazanja gospodnjeg u hramu, odnosno svječnica, te dan posvećenog života. S nama u studiju je velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije. Velečasni Leonardo, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Odmah na početku, odakle naziv svječnica za blagdan Isusova prikazanja u hramu? Evo, kao što smo čuli u Evanđelju, gospodin Isus je prema Mojsijevu zakonu kao muško prvorođenče trebao obredno biti prikazan Bogu. Ujedno, time je potvrđena i pripadnost Bogu. Naravno, Isus je bio Bog i njemu nije trebao ovaj oblik prikazanja, ali pošto je Isus nama ljudima u svemu bio sličan osim u grijehu, on želi biti dionik svih tih važnih događaja u životu ljudi. I prilikom tog prikazanja mogli smo čuti kako je pravedni i bogobojazni Šimon izrekao hvalospjev u kojemu novorođeno dijete opisuje kao svjetlost na prosvjetljenje naroda. I ovdje se zapravo krije odgovor na vaše pitanje. Nama je poznato da na svječnicu u crkve donosimo svijeće, a upaljena svijeća u sebi krije obilje značenja. Ponajprije ona raspršuje mrak i tminu, a omogućava nam da bolje vidimo opasnosti koje vrebaju iz tame. Omogućava nam da bolje jasnije vidimo put kojim idemo. Nadalje, upaljena svijeća nam i daje toplinu i udalji od nas hladnoću. A također svijeća gori i izgara i u potpunosti služi potrebama ljudi. Nekako u toj svijeći vidimo i simboliku Kristova života koji je došao na zemlju da odagna tamo i da nas prosvijetli i da nam pokaže put k vječnome Ocu. Krist je došao vratiti toplinu, odnosno povjerenje u zahlađene ljudske odnose. I na posljetku, on se u potpunosti za nas predao i izgarao, ne tražeći ništa za uzvrat, već je samo služio nama ljudima. I zato nekako u ovoj simbolici svijeće mi zapravo promatramo Krista, kojega kao hodočasnici za vrijeme svojeg zemaljskog života želimo slijediti i upravo to je to istinsko svjetlo, Krist gospodin, koje prosvjetljuje svakoga čovjeka. Pa nekako je onda i prilika kada je razmatramo kako je Isus prikazan u hramu, te mi sebe sami ponovno opet prikažemo Bogu, odnosno svoje živote, i da ustrani odlučimo slijediti svjetlo Krista. Velečasni Leonardo, zašto je upravo ovaj blagdan proglašen danom osoba posvećenog života, posebno redovnika i redovnica? Pa evo, po krštenju svaki je čovjek pozvan na savršenstvo i sveto života. I prema tome bi trebao težiti svatko u svome staležu i na svom mjestu djelovanja. No među vjernicima postoje oni ljudi koji su se odazvali poticajima Duha Svetoga i koji su odlučili Krista i Evanđelje izbliza slijediti i živjeti. I zato su oni u svoj način života odlučili utkati i tri evanđelska savjeta, a to su siromaštvo, poslušnost i čistoća, i željeli su na taj način na ovome svijetu pokazati već ovdje na zemlji prisutna nebeska dobra. I baš poput Isusovog života, koji je u potpunosti bio odnos ljubavi oca i sina, odnosno koji je bio potpuno prikazanje Bogu, tako i redovnici i redovnice svoj život u potpunosti stavljaju u službu Boga i ljudi, prikazujući žrtve Bogu na slavu i za spasenje svijeta. I prema ome doista možemo reći da je redovnički život također svjetlo nade u svakome vremenu, a osobito u ovome današnjem, gdje nas svjetlo života osoba posvećenih Bogu upućuje na neprolazne vrijednosti.
a ujedno je i to primjer i dokaz kako postoji jedan drugačiji način života, drugačiji odnos prema ljudima i onda to postoji ono istinsko svjetlo za sve ljude. Upravo to svjetlo koje nam i Krist sam donosi. Biti svjetlo svijeta poziv je svim vjernicima. Koji su to trenuci i područja današnjeg svijeta u kojima je doista teško biti svjetlo svijeta? I neka to bude i poziv vašim vjernicima na konkretno djelovanje. Čini mi se da je u svim područjima društva danas teško biti svjetlo svijeta, jer smo previše zagledani u zemaljsku stvarnost, a premalo razmišljamo da smo stvoreni za nebo, da smo duhovna bića i da smo stvoreni kao ljudi na sliku Božju. Zaboravljamo na milost krštenja i na stvarnost potrebe nasljedovanja Krista u konkretnim životnim situacijama. Svaki vjernik je doista pozvan biti svjetlo i primjer drugačijeg života utemeljenog na idealima svetosti. Ali i sam svjestan izazovnosti tog poslanja i znam da se i mnogi slušatelji sigurno muče kako promijeniti ovu ili onu osobu, svoju obitelj, prijatelje, okolinu, da nekako svi postanu Božji. No nekad je dovoljno samo biti blizu tih osoba i svjetliti. Iako to te osobe neće priznati, mnogima je važno naše svjetlo, jer ipak kao kršćani koji nasljedujemo Krista, mi smo njima izvor nade. I ljudi će u pravo vrijeme doći k nama i pitati i tražiti odgovore. Pa čak i onda kad imamo dojam da ti ljudi žele ugasiti svjetlo naše vjere, oni svejedno dolaze k nama jer zapravo čeznu za odgovorom nade. Pa zato, dragi slušatelji, unatoč svim izazovima, dobro je svjetliti, jer smo često jedini tračak nade i vjere u dobro. Ali taj tračak nade spašava živote. Pa budite konkretni, dosljedni i Kristovi. I svjetlite. Hvala vam puno, velečasni Leonardo. Nek nam Bog pomogne u tome. Zde jasno, s Božju pomoć sve. Hvala lijepo. Ti svjetlo svijeta, u tamu si došao, oči mi otvorio, srce mi obasja tvoja ljepota, sva moja nada si ti. Ja tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. I samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu. Kralju naš vječni, nad svima si uzvišen, stvoritelj svega si ti. Na svijet si došao jer nas ljubiš, siromah si postao. Ja tu sam da te slavim, da ti se poklonim, ja tu sam da ti priznam, ti si Bog. I samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Ja tu sam da te slavim, da ti se poklonim, sam da ti priznam, ti si Bog. I samo ti si vjeran, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Uz skupinu Emanuel i skladbu Ti svjetlo svijeta opraštamo se od vas, poštovani slušatelji, do ponovnog susreta za tjedan dana. Lijepi pozdrav i do slušanja. Nikad neću shvatiti tu cijenu otkupljenja mu. Ja nikad neću
Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.